Dobro večer. Dobro večer iz Osijeka. Moje ime je Balint Varga i danas nemate sreće, opet ćete mene morati slušati. Kaže Lazarevac da se čuje dotamo sa desetkom. Odlično, nekih 300 km. Ja bi radije sada bio u Lazarecu ili u Banja Luci ili u Beogradu, Skopju, možda Ljubljani, Zagrebu. Negdje nego ovako od kuće, ali što ćemo, jedino tako možemo to odraditi. Vidim da je publika ok, ima nas sasvim dovoljno, stalna postava, prvotimci sve, tu i tamo neko novi nam se pridruži i raspoloženi naravno. I ja se nadam da ćete u sljedećih 30-40 minuta dobiti dosta novih informacija. Evo sada sam malo skupljao ove informacije o nešto od Junickog, nešto od Aleksaja Suhodojeva. A ovo na web stranicama što se službeno objavljuje, to naravno svi pratite. Imamo nove slike što nam je Atila objavio na Facebook grupi. Dakle, ona naša zgrada u Šarđi, jel? Evo, sada se već zeleni, radi se punom parom i malte ne, mislim da je ta zgrada i završena. Znamo da onih 2,5 km trase tamo za testiranje i koja će naravno služiti i kao komercijalno. Ona će ići dalje prema Dubaju i kasnije onda prema Luci. Evo, tako da unatoč ovoj pandemiji i svemu, dosta su toga napravili. Vjerujem da ste već i vidjeli ove slike, ali evo, ako netko još i nije, onda da možete malo pogledati. Evo, idemo mi sa informacijama. Danas je 27.7.2020. Lijepo, toplo, ljetno vrijeme. Evo, za putovanje onako može se par sati. Ja sam jučer putovao, bili smo malo na odmoru 3 dana. U jednim toplicama, pa točno 3 sata vožnje, ali izdrži se ovako popodne malo sa klimom, uvijek bude onako vlage, ali evo, zato smo tu na ovima webinarima. Evo, pridružuju nam se i ostali učesnici. Izašao je jedan novi video od partnera Skyway-a. To su arapski partneri za tehnologiju, jel, koju mi financiramo, i objavili su jedan službeni video sa svim resursima. Nadam se da ste ga vidjeli, ja nemam sada tu taj link, ali dajte podršku za taj video, pogledajte, stavite lajkove, napišite neki komentar, podijelite na društvenim mrežama. A zanimljivo je im je slogan na slinkama zaslona. Kaže, radimo sa takvim partnerima koji stvaraju tehnologiju budućnosti na području prometa. Znači, misli se na nas. I zauzmite svoje sigurno mjesto u budućnost. Jako lijepo čuti i vidjeti od tako ozbiljnih partnera. I vjerojatno su ovaj video mnogi potencijalni kupci ciljanih projekata. Tako da će nam to biti jedna velika reklama. Također smo vidjeli da je na svojoj profesionalnoj društvenoj mreži na LinkedInu Hussein Al Mahmoudi, predsjednik uprave Sharjah Science i tehnologije, sa ponosom podijelio vijest da je druga faza Skyway inovacijskog centra u parku Sharjah da je završen i lansiran. Jel? On je napisao, ovo je najfuturističkiji transportni i logistički projekt na Bliskom istoku u regiju Sjeverne Afrike. To je isto jako velika stvar.
da imamo izjave od tako čelnih ljudi i ozbiljnih partnera sa kojima mi tamo radimo. Ove nove ponude, sad sam negdje imao tu sliku, samo da vidim, evo je. Ovaj step up, oni idu sada sa popustima 1,50 ili 1,90 i popust je progresivan, postupno se smanjuje, a to se dogodilo jer je prošle godine naša kompanija premašila plan i ostala je jedna rezerva koju su mogli iskoristiti na ovakve dobre popuste, odnosno diskonte kako mi to zovemo. A iskoristili su apsolutno u najboljem vremenu, jer se pokazalo maksimalna odanost kompanije svojim partnerima u ovim teškim vremenima pandemije, kada se nije moglo normalno putovati, mnoge granice su bile, pa i sada su mnogima zatvorene, avio promet, ne znam koliko sad u svijetu, 30% možda funkcionira. I mislim da će ovu gestu mnogi cijeniti u budućnosti kad se prisjete da su bili takvi povoljni uvjeti. Ja sam gledao, sada je to isplativije nego paketi normalni od prije 2 godine. I tu je kompanija dala šansu i svim novim investitorima da dobiju tako dobre diskonte. Ja znam da su se nekima se to čak i nije svidjelo, ali meni je drago da su mnogi ljudi sada dobili šansu, jer povećao se i promet mnogima i mnogi su mogli uzeti lijepi broj dionica. A fair je to da se moglo i na, da se može, još i na 10 rata. Onda popularnost level upa raste. To je jako, jako dobar motivacijski program koji su pokrenuli, a što je veći broj sudionika, to je i veći nagradni fond. U 6. mjesecu za prvo mjesto se natjecalo 1716 ljudi iz 51 države. A oni koji su u 6. mjesecu zauzeli prvo mjesto, čovjek iz Vijetnama, dobio je više od 10.000 dolara, što je sasvim, sasvim pristojan bonus. Znam da je čovjek bio vrlo aktivan i naradio se, ali i na drugim mjestima su isto tako. U odnosu na 5. mjesec, gdje je nagradni fond Level Upa bio, znači 6. mjesec se utrostručio i dostigao novi rekord na 33.769 dolara. To je jedna dobra marketinška pomoć u razvoju našeg projekta, a sudjeluju različite zemlje i Afrika, Vijetnam su, oni su među najjačima. Nažalost, EcoFest je odgođen u Bjelorusiji za 2021. godinu. Šef WHO-a je rekao da je epidemija još daleko od završetka i globalni rast zaraza, nažalost, ubrzava, a bojimo se da najgore tek dolazi. U svijetu razvijaju 133 vakcina protiv ovoga virusa i naš generalni dizajner Junicki ne može ljude dovesti u opasnost. Zato su EcoFest odgodili na 2021. godinu, to je logično i razumno. Pa ja prvi ne bi išao, i da se može, tako da je to sasvim u redu. Žao mi je jer smo mogli vidjeti opet uživo novu tehnologiju i to bi bio 4. puta da idemo, ali planiramo onda 2021. znači točno za godinu dana. Onda je pokrenuta SVC mobilna aplikacija na Android platformi. Možete upotrijebiti ovaj zgodan alat. Ovo su prve verzije i ta aplikacija će se stalno poboljšavati i razvijati.
Znam da neki nisu mogli baš koristiti, neke nelogičnosti su bile, ali to je uvijek tako kada krene jedna aplikacija, poslije će ju razvijati i malo bolje dorađivati. Pa vidite da je jedna aplikacija koju svi koristimo, WhatsApp, Viber, isto se stalno nadograđuje i poboljšava, a već su tu godinama na tržištu i koriste ju milijarde ljudi, jel? Za detalje i pojedinosti možete naći na našoj službenoj web stranici i možete pročitati sve upute. Onda imamo neke vijesti iz Šarđe. Evo ćemo preskočiti. E tako. U Šarđi sve ide po planu. U videoblogu o prigodi samoizolacije već je više puta rečeno da će se ciljani komercijalni projekti započeti već ove godine. Jel? To je nama najvažnija stvar, da ove godine kompanije ide na vanjsko tržište, tako da počinje raditi ciljane projekte. Proces se nije zaustavio ni za vrijeme pandemije. Tamo se malo smirila situacija prije nekih desetak dana. Sam gledao jednu reportažu u Dubaju, da su sva vrata aerodromi otvoreni, pozivaju naravno uz najstrože mjere, tako da se stvarno pazi da niko ne oboli. I mogu vam reći da su cijene izuzetno popularne. Ja sam našao čak avionsku kartu iz Budimpešte direktno u Dubaji, to je 6,5 sati leta, za 21.000 forinti. Kad to pogledamo, to je nekih 60 eura. Nestvarno, jel, da za 60 eura možete otići maltene na pola zemaljske kugle i tamo za 30-40 eura možete naći sasvim pristojan hotel sa 4 zvjezdice sa doručkom. Tako da ako neko želi ići u Dubai, sada je to jedna prava prilika. Nije nemoguća misija da do kraja godine nas nekolicina iskoknemo malo, odemo vidjeti šta se tamo gradi i radi, pošto je takvo povoljno, znači nikad povoljnije se nije moglo ići. Ja mislim kad sam ja išao da je bilo 160 ili 180 eura iz Zagreba, ali ne povratno nego u jednom pravcu. Tako da je neki 300, mislim 340, 50 eura bila povratna karta, što isto nije puno, jel? Jer je i to jako dobra cijena, ali kad pogledamo, odemo negdje kod nas na more, uzmemo hotel, to je za 7 dana, za 4 osobe minimum 2, a ako uzimate bolji čak i 3000 eura, jel? I dobijete možda polupansion. Za te novce možete živjeti, jesti, piti u dobrom hotelu u Dubaju najmanje mjesec dana. Mislim na 4 osobe, ne vi sami. Onda na Ekofestu, što sam pokazao, znači ove slike, izvodi se ozelenjavanje krova Eko doma i u tijeku je unutarnja dekoracija Eko hausa i nosača sidra. Postavljena je električna infrastruktura kompleksa, zatim vodoopskrba u ekodomu, to je znači sve u Šarđi sada što se radi. Instalira se ventilacijska oprema, učvršćivanje čeličnih šipki na novo izgrađene nosače sidra. Dovršena je priprema betona za temelje sidrenih nosača i njihovo ojačanje. Onda metalne konstrukcije međuprostornih nosača se sada izrađuju, dostavljaju objektu. U tijeku su radovi na stvaranju teškog vozila za prijevoz kontejnera. Snimamo, da. Puno novih stvari se radi. Sve što se planira u stvari pokazati na Expu, definitivno će biti pokazano. Ali na znanstveno-inovacijskom centru Skyway-a u Šarđi. Sada se fokus stavlja na prijevoz za više tona, kontejnera i za putnike.
Promjena u globalnoj logističkoj industriji zbog COVID-19 promijenila se svjetska logistička industrija. Mnoge kompanije sada se odlučuju na željeznički prijevoz umjesto cestovni i možete zamisliti koliko će potražnje imati ovakav vid transporta na drugom nivou, koji će biti potpuno automatizirani, to jest robotiziran, i neće ovisiti o pandemijama, vozačima koji dolaze, odlaze sa posla. Radi se na razvoju sve više i više vrsta modela vozila, znači nemamo samo ovo što vidite sada na slici, i sada smo u fazi kada trebamo prijeći od količine do kvalitete i razvoja proizvedenih proizvoda. Omogućili smo si više vremena da usredotočimo na projekte koje će nam trebati u skorijoj budućnosti. Onda je opet usredotočenost na dva velika projekta koji će se provoditi ove godine, znači izgrađivati. To je za putnički Unibus sa 25 sjedala, jer to vozilo još nismo vidjeli. Nažalost i Berlin je isto otkazan, jel, za sljedeću godinu, tako da ove godine nećemo uživo moći vidjeti nova vozila. A drugo vozilo je kontejner koji prevozi, znači, od brodova u unutrašnjost od 20 do 40 tona, takozvani Unikont. Evo to sada rade. Onda konstantno rade u dinamičkom okruženju, znači stalno se radi. Znam da je, kada je krenula tamo pandemija, onda su smanjili dnevnu smjenu pa su samo noću radili. Dobro, tamo je, jel, četvrti, peti mjesec, već počinju i velike vrućine, jel? 40 je normalno, a 50 i 60 može biti. Onda razvijaju jednu stvar koja će istovremeno zadovoljiti sve potencijalne kupce. Svaki model se razvija u vremenskom okviru, daleko ispod očekivanog prosjeka za cestovnu prometnu industriju. A opet je svaki projekt jedinstven, jer postoje vozila koja ne ponavljaju prethodno stečeno iskustvo u klasičnoj industriji. Svaki model je praktično modifikacija prethodnog. Znači, uvijek novi model vozila naprave drugačije, modificiraju po iskustvu od prošloga. Ponekad je dovoljno osmisliti model, provesti njegovu virtualnu provjeru kako bi se shvatili da se testira i da vidi da je sve u redu, a kad tržište to zatraži, tada će se dizajn ažurirati i ubrzati tempo, pa će se dovesti do spremnosti da on bude u funkciji. Što se tiče same ceste, njegovog infrastrukturnog dijela, znači trasa, gdje je masa glavni kriterij, nastavlja se sve više i više i rade se sve veće tonaže. Dakle, sada su već se uhodali da mogu napraviti trasu koja čak i do 40 tona prevozi. To je strašno puno. Nije na asfaltu, jel? I na asfaltu je puno, jer kamion od 40 tona, kada je puni veliki šleper, otprilike toliko i imaju, onda znate koliko oni razbijaju asfalt i prave one vagaše. Zato im je i skupa cestarina u svakoj zemlji, kad ulaze moraju plaćati skupu cestarinu. Jer mali auto od tonu, tonu i pol neće uništiti cestu za 20 godina, ne jedan kamion koji prođe jednom. Jel? Najbliža stvar koja je već sada sastavljena je Unibus šasija, što sam spominjao, sa 20 putnika. Znači, on se već priprema za komercijalnu verziju, znači ne samo kao prototip. Sada se rade, provjeravaju elementarni dio Unibusa koji će biti objavljen do kraja godine i predstavljen
sa potpuno stvarnim uvjetima, znači u pravoj, realnoj vožnji, sve istestirano i certificirano. U budućnosti, kaže Junicki, vidimo samo jednu petinu cjelokupne raznolikosti zamišljenih rješenja i modela vozila. Dakle, opet puno novih stvari će biti. I kada uzmemo neki drugi model iz naših projekata, iz naših ideja, naš plan za budućnost je da se ti modeli nađu u prodaji. Fokus je sada na onim projektima koji će biti potrebni u bliskoj budućnosti i kapitalizacija naših investicija, znači misli se na taj Unibus od 25 sjedala, znači to je kao neki manji tramvaj. I očekuje se komercijalni projekti da se ove godine znači pokrenu i da već znači ide u vožnju. Onda do kraja ove godine je osmišljena komercijalna verzija Unikonta i objavljena je pretprojektna istraživačka i dizajnerska dokumentacija za ciljani projekt. Znači, pazite, to je jako važan dokument. Znači, mnogo se paralelno radi i vrijeme prolazi, znači moraju sve to paralelno odrađivati. Znači, kao što je ispominjano da u 15. fazi, kako mi financiramo 15. fazu, tako se već i kompanija Budi staje na noge, počinje zarađivati, znači sa prodanim ciljanim projektima. Korištenje suvremenog softvera dovodi do činjenice da je sada dovoljno testirati veliki raspon modela u virtualnom prostoru, tako da kad je potrebno, brzo mogu realizirati transportni projekt u stvarnosti. Znači, inače vidimo samo jednu petinu ovog rješenja, a kako imamo takve mogućnosti, onda se praktički 5 puta ubrza, znači projekt izgradnje tog modela. To sugerira da će cijena naše imovine, znači vrijednosti kompanije, stalno rasti u budućnosti, a kada kompanija izađe na javno tržište, znači na burzu, samo zahvaljujući modelu raspona željezničkih vozila će stalno rasti. Znači, samo to će već davati jednu bolju, pozitivniju sliku na tržištu. Naprimjer, ako pogledamo, Amazon je kupio jednu robotsku kompaniju, Zox, za 1,2 milijarde dolara. I Amazon želi uklopiti u taksi dostavu i kada dođe ovakav promet na tržište, znači nadzemni promet, kako to zovemo, velike korporacije također će htjeti sudjelovati i financirati Skyway projekte. Znači, kupiti projekt i da se njima isto tako izgradi. A za nas kao suvlasnike, investitore, potpuno je svejedno koja će tvrtka to financirati. Nama je samo bitno da se na što više mjesta u svijetu proda ova tehnologija, da kupci naručuju, da počnu graditi i sve to ulazi u jedan bubanj i sve to povećava vrijednost kompanije. Sada je stanje u svijetu da 93% zemalja je u ozbiljnoj depresiji i čak i u SAD-u, jel? Znači ona je isto zahvaćena sa pandemijom, tako da je cijena zlata isto čak porasla više od 30%. Zahvaljujući tome, oni koji su ulagali u zlato, jel, sad su dobro prošli. I sad se postavlja pitanje u što investirati danas. Ako pogledamo opet na velike su radikalne promjene na svijetu, a ogromni američki proračunski deficit uzrokovat će kolaps dolara u narednih nekoliko godina, jer američko gospodarstvo već duže vrijeme pati
od značajnih makroneravnoteža kao niske stope nacionalne štednje, kronični deficit tekućih transakcija i dolar će opet padati. Evo, danas sam baš čitao da je peti tjedan zaredom dolar u odnosu na euro pao i da je euro, znači, u unatrag nekoliko godina ima maksimalnu cijenu u odnosu na dolar. A Boris Johnson je nedavno izjavio, britanski premijer, da je vrijeme za ulaganje u infrastrukturu, obrazovanje i tehnologije, jer ne možemo si priuštiti pomicanje unatrag, a to je upravo tehnologija koju mi razvijamo, jer se ovdje stvara jedna nova inženjerska škola, neviđena do sada takva infrastruktura. Znači, mi ne možemo pokriti apsolutno sve potrebe za bilo koje ciljane projekte i postojeće i tehnologije koje će rađati nove tehnologije i IT industrija će još više se razvijati. A tehnologiju koju vi i ja financiramo moći će objediniti sve trendove i tehnologije. To tvrdi i motivira ljude da se priklone na ovakav način. Inače, mi smo jedna od najvećih crowdfunding kompanija na svijetu. Ja ne znam da li ima neka, vjerojatno ima, a koja ima više od 400.000 ljudi i ovako veliki projekt. Uvijek kada se neki novi projekt razvija, onda ljudi ne mogu to vjerovati. Oni koji su sa mnom malo duže, ja sam to spominjao nekoliko puta na webinarima, ja sam investirao nekoliko stotina dolara u jedan hrvatski startup, crowdfunding kompanija je organizirala za mnoge tako dobre ideje i ta kompanija je tvrtka, mala tvrtka iz Splita, je odlučila proizvesti više okusa piva. I zamislite, prošli tjedan, baš mi je ovdje kolega Nenad bio sa mnom, pili smo kavu i zove me nepoznati broj, da li se vi sjećate da ste vi investirali u jednu startup kompaniju, crowdfunding, i kaže, pa evo, mi izvršavamo obećano, šaljemo vam paket piva. I stvarno nakon dva dana na moju adresu došla dostava, donijeli su 6 okusa piva i još će 3 takva paketa stići. To nije bilo ovako investicija za da se kapitalizira i nije bila velika investicija, to je bilo, ne znam, 200-300 dolara, ali mi je drago da je startup kompanija uspjela. Znači, jedan crowdfunding više i oni su počeli proizvodnju piva. Tako je. I evo, to je jedna mala, mislim da su 35.000 eura i za 7 mjeseci su to skupili. Mi skupljamo već od 2014. dakle već 6 godina, ali to je preko 300 milijuna američkih dolara. Tako da je stvarno velika stvar i mislim da je to jedna od najuspješnijih investicija, bez obzira što se malo dugo čeka, ali dugoročno će svako biti zadovoljan, jer kada počnemo primati dividende ili ako budemo imali viška dionice, ako želimo prodati pa neko treba financijski nešto riješiti, kupiti stan ili ne znam, želi otići na putovanje snova, onda će jedan mali broj dionica prodati. I ovaj paket sada od 90.000 dionica za 1200 dolara vam može promijeniti život. Zamislite kad to dođe na 5-6 dolara, a vjerujem da će to svakako biti za koju godinu, znači može vam imovina vrijediti pola milijuna dolara, a vi ste sada za smiješnih, jel? Dobro, neko se stvarno mora naraditi za to, ali to je jedna prosječna plaća u Europi, neki 1000-1100 eura, i sad su obećali da će u Hrvatskoj biti takva plaća prosječna, i
vi si za, ajmo reći, 5 godina riješite financije i samo sa jednim tim paketom. Tako da ne treba olako shvatiti, ovo je stvarno jedna odlična investicija i svako onaj koji je ulagao će na kraju jako dobro proći. Jer ovakve izjave sa takih čelnih pozicija, znači iz tako bogatih zemalja koji su prihvatili Skyway, koji će se širiti kasnije, znači imamo saznanja već više desetaka projekata i za Egipat, za Saudijsku Arabiju, širit će se dalje, jel, čitav svijet od Europe, Azije, Amerike, kada se to proširi, onda će to stvarno biti jedan odličan, odličan projekt. Kupci, na primjer, u Dubaju su vrlo zainteresirani za naš projekt i oni imaju plan da ima sa Skywayem više putnika nego što je dubajski metro. Dobro, ovaj dubajski metro je vanjski metro, jel? Znači oni nemaju u pjesku, dolje nisu ništa ispod razine gradili, znači kao jedna obična željeznica, ali ga zovu i metro. A naš je, znači, zadatak da riješimo da u Dubaju više kupaca, ljudi, putnika, putuje sa Skywayem nego sa sadašnjim metrom. A siguran sam da će i htjeti, jer je jako lijepo i puno brže i dostupnije, jer taj metro ide samo kroz neke glavne ulice, znači ne ulazi u, ne znam, u središte Dubaja, jer nemoguće je izgraditi tamo više, ali sa Skywayem je tako napravljen projekt, tako osmišljen, da već na postojeću infrastrukturu se lako da sagraditi u gradovima koji su zagušeni, ne znam, Split, Skopje i tim gradovima se može izgraditi bez ikakih velikih građevinskih radova i da se ne mora rušiti neka zgrada ili raseljavati stanare, kupovati imovinu od njih. Znači sve to je puno veća prednost nego kod svih ostalih danas poznatih infrastruktura. U Dubaju se sve radi po rasporedu, vlasti u toj zemlji i drugi to vide. Znači, unatoč problemima koji postoje sada diljem svijeta, nastavlja se raditi. Ova ispitna staza koju gradimo u Šarđi, dugačka 2,5 km, tu će sada biti, znači, montirana vozila i na tim stazama mogu testirati brzine do 150 km na sat bez ikakvih preinaka, a to je i jedna od uvjeta da dobiju uporabnu dozvolu, znači, u Emiratima. Jer ako se sjećate da je zemljište dodijeljeno od vrijednosti više milijuna dolara Skywayu, dobili su da naprave taj inovacijski centar, ali su im uvjetovali, rekli su, mi ćemo 50 milijardi dolara investirati ako vi dokažete da ovdje ta infrastruktura i ta vozila unatoč vjetru, vrućini, tropska vrućina, soli u zraku, pjesku u zraku, znači sve to onemogućavalo izgradnju neke normalne željeznice. I ako vi to dokažete, onda ćemo mi kupiti od vas za 50 milijardi. I sada Junicki je nedavno opet to spomenuo u intervju, da unatoč što neće biti sada Expo 2020, što je i to odgođeno, će se potpisati ugovori vrijedni više desetaka milijardi eura, dolara. Onda predbilježbe za trase za veliku brzinu, kaže Junicki, mogu im imenovati desetak zemalja i desetke prijedloga gdje je ovaj projekt, gdje je potražen. Ali mi nismo pokazali test, znači nismo to isprobali u zbilji.
ali ne sumnja da će postići brzinu od 500 km, ali za tu stazu trebamo najmanje 20 km. I ako se sjećate da se planira, znači, ta treća faza u Šarđi graditi novi 25 km. I plus, sada je odobreno i u Bjelorusiji, i to će mi biti drago da budem mogao posjetiti, novi 20 km, tako da će i na jednom i na drugom mjestu testirati. Neko će reći, pa zašto na dva mjesta? Pa upravo mislim da stvarno treba. Jedno će testirati u tropskim uvjetima i bit će reprezentativno za kompletno svijet, a ovaj drugi u Bjelorusiji će biti u normalnom kontinentalnom području i čak i hladnije, jel? Tamo su zime malo duže i vegetacija kasnije otprilike 2 mjeseca u odnosu na nas. I tamo će testirati za Europu i za Rusiju. Sasvim veliko moćno tržište gdje ćemo mi sa avionom za 2 sata, jel, moći doći i vidjeti sve to. Sada je glavno ulazak na tržište sa najnovijim rezultatima i najnovijim proizvodima, a paralelno razvijamo tržišni proizvod koji se značajno razlikuje od prototipa. Ja, to je isto Junickijeva izjava. Proces certifikacije traje i tada će sve zagonetke sastaviti. Postoji projekt, postoje sva odobrenja, postoje dozvole, postoji financiranje, što je najvažnije, a tu je i demonstracija i ovjeravanje. I kada to sve složimo, imamo zeleno svjetlo za gradnju i gradit ćemo i biti će novca za izgradnju. I naravno 15. faza će također biti dovršena paralelno, jer su sve to paralelni procesi. Ako oni sada ove godine to sve rade, onda znači da će i 15. faza moguće zatvoriti ove godine. Jer znamo da ako Junicki je to rekao prije, ne znam sada koliko, prošle godine to bilo, mislim 10. i 11. mjesec, da ako se potpišu oni ugovori od 50 i od 10 milijardi u Emiratima, da će onda zatvoriti 15. fazu i neće morati, jel, onda još novi 25 milijuna dolara skupiti kolika je jedna faza. Jer od 50 milijardi, što bi rekli moji neki prijatelji, bit će sasvim dovoljno da se udrobi u, znači, udrobi u mlijeko, evo da tako doslovno prevedem. Ako naravno potpišu te ugovore, onda Maslow to već više puta govori, onda će biti i dividende sljedeće godine. Investicija je glavna stvar, zato stvarno cijenimo naše investitore koji nas podržavaju, imaju pozitivan stav, pravi stav i razumijevanje, uključujući i vremenske odgode. Pa evo, mi smo tu, pozitivni smo, motivirani, imamo razumijevanje, pravi stav, znači sve, i to je jako važno. Jer kada imamo negativce, onda oni odvlače energiju, ne samo od nas, nego i od projekta i sve, tako da ide to sve u dobrom pravcu. Stoga nemojte mijenjati svoje planove. Krećemo prema potpisivanju ugovora za najmanje nekoliko desetaka milijardi dolara tijekom razdoblja koje smo planirali za Expo 2020. Sada čitam riječi od Junickoga. Dakle, to su planovi, to je ono što bismo doista trebali raditi, a mi to upravo i radimo. Evo, ja sam malo citirao njegove riječi jer nisam htio baš sve sa svojim riječima reći, baš sam trebao doslovno i pročitati šta je Junicki rekao i tako nekoliko ključnih ljudi. Puno toga se već ostvarilo, puno toga od kad sam ja bio u Dubaju se promijenilo. Sjeća se i Kristijan kada smo prvi puta išli,
odnosno mi prvi puta nismo od nas, onda je bio samo šator, a već kada je nama bio prvi puta drugi expo u Bjelorusiji je bilo puno toga izgrađeno. I kad sam ja došao tamo, meni to bilo sve normalno, super su to izgradili. E kad smo sljedeće godine otišli, duplo je naraslo. I onda kad sam treći puta išao, to je bio četvrti, onda sam već mislio, pa dobro, evo vodimo tu 20-ak ljudi da njima pokažemo, ja sam to već sve vidio. Da, opet su nas iznenadili, opet smo puno toga novoga vidjeli, a kad budemo u Šarđu išli, još uvijek stoji ona organizacija, ako vremenski virusni uvjeti budu dozvolili, onda ćemo lijepo sjesti u avion i otići i vidjeti. A možda ćemo onda veći avion i putovanje platiti od naše dividende, pa će biti lakše onda otputovati i mnogima da se to vidi. Pa evo, mojih 41 minutu, jer sam 2 minute kasnio, je isteklo. Ne želim vam oduzimati vaše dragocjeno vrijeme. Žao mi je što ste mene morali opet slušati, ali ja sam morao ove informacije podijeliti sa vama. A kada uvjeti dozvole, onda ćemo se vidjeti i u Beogradu i dalje i svuda. Hvala lijepo, već mi nedostajete i čujemo se i vidimo se idućom prilikom. Evo, svima ugodno večer i lijep pozdrav.